Dobrodošli u Kratko i slatko. Današnja slastica je hrskave tortice sa aronijom i kruškom. Pa počnimo. Stavit ćemo brašno. Nakon toga šećer u prahu. I neizbježni sastojak svakog prkog tijesta, naravno zvijezda stolni. Izvagat ćemo ga. I dodat u brašno. Malo limunove korice da miriši. I naravno, vanili šećer. Jaje i možemo spojiti tijesto. Nakon što nam se tijesto odmorilo u hladnjaku 30 minuta, vrijeme je da ga razvaljamo. Tijesto smo razvaljali, utisnuli u košarice i napunit ćemo ih nadjevom od aronije i krušaka u koje smo dodali cimet, vanili šećer, šećer kristal i na kraju ću dodati ribanu limunovu koricu. Stavljamo ih u ugrijenu pečnicu koju smo ugrijali na 170 stupnjeva. Pečemo ih 15 minuta. Ovu slasticu završila sam šaumom. Karamelizirat ću ih i u tren oka naša slastica je gotova. Dobar tek, do sljedećega puta. Uživajte u našim desertima.